Nekoliko kalesijskih mjesnih zajednica u julu prošle, kao i u junu ove godine, pogođeno je poplavama velikih razmjera. Poplavljeni su stambeni i privredni objekti. Informacija o nastalim štetama na području zapadnog dijela ove općine, u kojem je teže nastradalo 6 mjesnih zajednica, prihvaćena je uz određene zaključke. Data je podrška kabinetu općinskog načelnika za dalje djelatnosti. U isto vrijeme tražena je podrška većih nivoa vlasti, kantonalne i federalne vlade, jer sredstva iz budžeta su nedovoljna da bi se izašlo susret, da bi se pomoglo, znači, svim onim ljudima i da bi se namirila materijalna šteta koja je prouzrokovana, koja je prvim preliminarnim procjenama više milijonska. Načelnik Kalesije za govornicom istakao da stoji građanima na raspolaganju, ali se pozvao i na ljudski faktor kao krivca, te kantonalne inspekcije da budu agilnije kako bi bio riješen problem uzurpacija zemljišta oko rijeke Gribaje, jer su pojedini mještani, kako je naveo, u koritu rijeke napravili kuće, vikendice, štale, dok korito služi kao deponija za veliki broj autoguma. Vijećnici su donijeli odluku o utvrđivanju lokacije za selekciju i pretovar krupnog otpada u zaključak opravdanost izrade laborata za pretovarnu stanicu, čime bi u konačnici bili smanjeni troškovi odvoza otpada iz ove općine. Na taj način bi smanjili troškove stanovništva, odnosno bez povećanja trenutne cijene odvoza smeća, smanjili bi troškove komunalnog preduzeća Komunalac d.o. Kalesija, koji odvozi smeće na sanitarnu deponiju Crni vrh, i na taj način, jeli, bez oštećenja, odnosno bez dodatnih troškova građana, smanjili, jeli, ukupne troškove prevoza krutog otpada sa područja općine Kalesija. Uz još nekoliko odluka na dnevnom redu sjednice našao se i značajan broj informacija. Između ostalih, prihvaćena je ona iz policijske stanice Kalesija za 2018. godinu. Zaključkom se traži od Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona da obezbjedi sredstva za neometan rad policijske stanice Kalesija, a drugi zaključak je da se iz općine Kalesija obezbjeđuju sredstva za pomoć u materijalnom opremanju Kalesijske policijske stanice.